Evo ovako, dobar dan, dobrodošli u moj prvi vlog. Mi se danas nalazimo u šumi. Iz kojeg razloga smo u šumi? Po šumi smo da vam objasnio koncept svojih vlogova i ono što će biti snimano na ovom profilu, na ovom kanalu. Na ovom kanalu će biti sniman većinom o prirodi, o historiji, o možda nekad autima i eto, tako tim stvarima. Šta bi još rekao, snimat će se putovanja. Ovo je najviše ono traveling vlog, kako da kažem, najviše o putovanjima, možda Bosnom i Hercegovinom, vjerovatno Bosnom i Hercegovinom, jer mi je to uvijek bila želja. Ovaj neki mini vodopad ovdje imamo. Jer mi je to uvijek bila jedna od mojih želja da poputujem Bosnu i Hercegovinu. A usput ćemo snimiti, objaviti na YouTube, pa možda bude pregled, ako znam. To će biti koncept vloga. Snimat će se možda nekad u autima. Snimat će se o dosta stvari, stvarno o dosta stvari. Najviše ono koncept, ne znam ja, putovanja, ono, nešto zanimljivo, nešto nesvakidašnje. Vidimo gore, vjerojatno neka jazbina, ovdje su nekad vadili fosili u ovim stijenama. Mislim da i dan danas ima. Da su malo povisoko da bi sad prišli njima, da nam neki dio opreme. Snimat ćemo također neka ovako šetnja šumom, šta možete raditi u šumi, zanimljivosti neke, ali najviše zanimljivosti o gradovima Bosne i Hercegovine, zanimljivosti o prirodnim ljepotama Bosne i Hercegovine. To mi se nekako najviše sviđa. Dosta planiram putovati, sad planiram, ne znači da će mi se stvariti, ali planiram putovati. Pa, ako mi se to ostvari, bit će nešto i snimljeno. Nekad će biti obični vlog iz šume ovako. Ovdje su daždenjaci mali bili prije. Međutim, toga više nema. Sve više stvari se zagađuju ovdje. Ali eto. Prvi sam vlog izabrao da snimam u šumi zato što je tu najmirnije. Što se reći da je najzanimljivije. Dosta je lijepo ovdje. Onako podsjeća na neku prašumu. Kao što vidite s ovim lišćama sa strane. S ovim nekim stvarima. Nekako je stvarno zanimljivo. Meni je makar uvijek bilo. Sad moramo prijeći ovaj potočić. Ovdje ima čega zanimljivog. Nema. Opala. Ovo je nekad sve bio potok, međutim jako je suha zima bila, tako da mislim da neće ništa vidjeti. Ovo je jako lijepo. Da mi telefon da uslikam. S ove stijene nam padaju kamenja. Ljepše čak ovdje zimi, baš prava zima kad je kao prava zima do 6. januar. Ali je puno ljepše zimi kad snijeg pati. Ono je ljepše gledat to sve. Potočić u snijegu, kroz one dječje pjesmice.
Ne znam kakve će kvalitete biti video. To me još uvijek brine. Jer snimam sa starim GoProm. Nije neki novi vicaj u pitanju. Mada snimke nisu loše, jučer sam ih probao. Stvarno mislim da nije loše. Onako negdje srednje kvalitete. Da bi jednom mogu snimiti vlog o penjanju za ovu stijenu. To smo radili kad smo bili manji. Nekad. Mislim da je stvarno ovdje lijepo. Možda previše puta ponovim tu riječ. Jer jest. Dosta ima tih prirodnih ljepota Bosne i Hercegovine koji su nikako iskorištene. Ovo je obična šuma, ali koliko ostali ljepota ima. Primjer Jajce, Travnik, Gradačac. Jako lijepi gradovi koji onako slabo se šta njima snima. To je to za ovaj prvi vlog. Javit ću se s ove nadvisine. Eto. Nadam se da ćete uživati u sadržajem koji dolazi. Da ste uživali u ovoj šetnji šumom. I čujemo se, vidimo se. Ćao.